Kroasani sa kikirikijem, inačica su ovih klasičnih kroasana sa jako puno maslaca, samo što mi u ovom receptu nećemo koristiti tako puno maslaca i koristit ćemo naravno kikiriki. Jako mi je drago što ću vam u ovom video receptu pokazati kako ih napraviti stvarno jednostavno. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino jesti i kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci receptima. A sada idemo kuhati. Za ovaj recept treba nam, naravno, hrpa sastojaka. Popis svih ovih sastojaka nalazi se dolje u opisu ovog videa, kao uostalom u svim mojim video receptima. Za početak, znači, stavljamo u posudu brašno i u biti sve suhe namirnice, šećer, nešto malo soli. Za ovaj recept, iako se radi o dizanom tijestu, stavit ćemo i nešto malo praška za pecivo i ovaj put suhi kvasac. I sada uvijek na početku ove suhe namirnice ovako lagano izmiješamo, čisto da se onako spoje pa da se lakše umjesi tijesto. U sredinu stavljamo jedno cijelo jaje i naravno ove tekuće namirnice, ulje, jogurt i ide nam mlijeko koje treba biti toplo. Sve ovo sada možemo umjesiti odmah rukom u ovoj posudi ili na ovoj podlozi za razvaljavanje, ali meni je puno jednostavnije ovo spojiti prvo mikserom, a nakon toga nastaviti mjesiti na podlozi. Pa idem upravo to i napraviti. Evo ga, sada kada mi se tijesto ovako lijepo ujednačilo u ovom kuhinskom stroju, meni osobno je puno lakše sa dizanim tijestom ovako raditi, kada mi je već, mogli bi reći, i na pola gotovo. Znači, pobrašniti radnu površinu i sada tijesto moramo dobro izraditi rukama, s obzirom naravno da radi se o dizanom tijestu. Što ga bolje izradite rukama, to će se bolje razbiti gluten u tijestu i to će nam kroasani bolje uspjeti. Tijesto smo umjesili, evo dovoljno, znači mora biti ovako potpuno glatko. Možemo sada dalje raditi s njim. Ovako, tijesto moramo podijeliti na 6 jednakih dijelova, znači najlakše ćete to napraviti ako od tijesta prvo ovako napravite malo veći deblji valjak i sada ga podijelimo sa nožem na 6 jednakih dijelova. Sada kada smo ga narezali, znači od svakog ovog dijela napravimo jednu lopticu, znači malo još izraditi rukama. Treba nam uvijek ovako sa strane biti dosta brašna, kako nam se sve skupa ne bi lijepilo. Znači, čim oblikujemo svaku ovu lopticu, odložimo je na stranu i to naravno napravimo sa svih ovih preostalih 5 komada tijesta. Sada svaku ovu pripremljenu lopticu tijesta stavimo na rub ove podloge na kojoj ćemo raditi. Stavimo dosta brašna i od dolje i od gore, prvo prstima i dlanovima to lagano utanjimo jer ćemo tako puno lakše raditi. Uzmemo valjak za tijesto i sada utanjimo ovu našu lopticu tijesta u krug promjera nekakvih 20 do 22 cm. Otprilike, to sam vam čisto onako rekla radi orijentacije, nema veze ako taj krug bude i nešto manji ili možda malo veći od toga. Opet brašno, površina nam treba biti dobro pobrašnjena, vidjet ćete poslije zašto. Prebacimo ovaj krug ovako na sredinu. I sada je na redu prvi sloj premazivanja. Rekla sam da su nam ovo kroasani sa kikirikijem. Za potrebu napravite ove kroasane, došla sam u biti na ideju kada sam htjela jedan dan napraviti kroasane, imala sam stvarno jako malo maslaca u hladnjaku, nekakvih 70 grama. I onda sam se dosjetila da klasične kroasane, a taj recept možete pronaći ovdje kod mene, mogu napraviti, na primjer, sa kikirikijem. Kikirikija sam tada imala. Zašto? Zato što je kikiriki mastan i onda kad se kikiriki lijepo zamelje, onda nam na neki način odglumi maslac u tijestu. Tako da ovdje nam treba baš ovako malo maslaca, tek toliko da ga ima. I sam mljeveni kikiriki. Koristim bilo koji kikiriki slani. Znači, sameljite ga što sitnije možete, jer ako ostanu veliki komadići kikirikija, onda će se onako možda malo previše osjetiti u tijestu. Znači, preko cijele površine ovog našeg kruga od tijesta rasporedimo kikiriki. Malo to sve skupa zagladimo sa žlicom i na redu nam je sljedeći krug tijesta. Znači, ponavljamo postupak. Uzmemo lopticu tijesta, pobrašnimo od dolje, od gore i razvaljamo na istu ovu veličinu. I sada kada smo tijesto razvaljali, jednostavno ga pažljivo samo uzmemo i stavimo preko ovog nadjeva
lagano dlanovima ruku opet sve skupa pritisnemo i po rubovima i po sredini i u biti ponavljamo postupak. Znači, malo rastopljenog maslaca premažemo. Ako koji slučaj nemate maslac, možete koristiti margarin, ali evo puno je ukusnije i bolje je aroma ako imate baš maslac. I opet naravno preko tog tankog sloja maslaca posipamo obilni sloj mljevenog kikirikija. I kada smo s ovim postupkom, znači premazivanja sa tankim slojem maslaca kikirikija, završili sve slojeve, ostala nam je zadnja loptica tijesta, razvaljamo je na malo, malo veću veličinu od svih ostalih, stavimo preko svega, lagano s prstima ovako podvučemo ispod svega, dobro dlanovima sve skupa ispritiskamo kako bismo istjerali eventualni zrak, ovako. I mi sada u biti možemo početi sa pravom izradom kroasana. Opet brašno, znači na sredinu ove podloge za razvaljavanje treba staviti stvarno dosta brašna kako nam se sve skupa ne bi lijepilo nakon što krenemo razvaljavati. I naravno pažljivo cijelu ovu tortu tijesto stavimo na sredinu, ovako. Idemo pobrašniti i tu malo. Nema veze ako vam ovako pokraj ostane komadića kikirikija, jer onako ćemo sad sve razvaljavati i sve će se to onako fino pomiješati u te slojeve tijesta. Površnimo naravno i od gore. Malo sve skupa zagladimo i sada ga idemo razvaljavati. Znači, valjam se tijesto u ruke i laganim potezima u svim smjerovima. Cilj je razvaljati ovo tijesto preko cijele ove naše površine koju ovdje imamo ispred sebe. Znači, što tanji i što veći krug, to bolje. Znači, polako, polako i strpljivo. Nemojte biti živčari dok ovo radite. Nemojte biti ljuti dok ovo radite. Znači, da bi vam kroasani uspjeli, stvarno im treba malo ljubavi. Znači, istina je da mi ovo razvaljavamo s ovim valjkom, ali ne smijemo pritiskati jako, nego lagano ovako u svim smjerovima. Čim smo razvaljali ovaj naš veliki krug, treba nam ili nož ili valjčić za tijesto s kojim sada moramo izrezati naše trokutiće za kroasane. Znači, radimo trokute koji će pri vrhu biti jako uske, pri dnu naravno malo širi. I jednostavno, meni je jednostavnije ovo raditi sa valjčićom za tijesto. Znači, potežemo laganim potezima prema vrhu. Najlakše vam je prvo podijeliti ovako na polovinu pa na četvrtinu i onda si, znači, pri dnu ovako obilježite koliko će vam veliki kroasani biti i polako samo zarežite. Ništa za to ako vam koji kroasan bude manji, koji veći, sve će se to lijepo nakon stajanja, nakon dizanja, a pogotovo nakon pečenja fino ujednačiti. Znači, na isti ovaj način izrežemo cijelu ovu površinu tijesta. Kada smo sve tijesto ovako izrezali na trokute, idemo ga napuniti. Znači, ove kroasane možete raditi prazne, a puno su bolji i ukusniji ako ih napunite. Ja ovaj put radim sa čoko namazom, možete i vi tako, možete ih puniti sa čim god hoćete, znači možete sa pekmezom, pa može ići u slavnoj varijanti, naravno malo šunkice, sira, kobasice, slanine, od volje vam stvarno, punjenja mogu biti bilo kakva. Meni je najlakše prvo, znači, sve punjenje rasporediti na svaki komad tijesta, a onda ih idemo rolati. Sada kroasan na ovom dijelu najšire, malo utanjimo prstima oko punjenja, presavinemo i prstima dobro ovako stisnemo prema dolje kako bi nam nadjev dobro, dobro ostao zatvoren u sredini i krenemo ga rolati. Znači ovako. Kada ste na polovici rolanja, malo povući ovaj donji dio kako bi se lakše narolalo i kako bi ravnomjerno dobili ove prugice tijesta. I to je to. Naš prvi kroasan je gotov. Ovako oblikovane kroasane stavljamo na lim obložen papirom za pečenje, znači pripremite si to malo prije i na isti ovaj način zarolamo sve i odlažemo ih na lim. Kada smo sve kroasane ovako lijepo oblikovali, složili, napunili, vrijeme je da ih pustimo da se odmore. Kroasani vam neće uspjeti ako ih budete pokušali napraviti na brzinu. Vidjeli ste i sami da cijeli ovaj postupak stvarno nije tako dugo trajao, nije čak ni jako zahtjevan, bar ja mislim da nije. Da bi kroasani lijepo uspjeli nakon pečenja, da bi se savršeno listali, da bi se fino onako to tijesto uzdiglo,
Moramo ih ostaviti ovako pokrivene ubrusom da počivaju najmanje 45 minuta. Pekla sam ove kroasane, pokušala sam raditi brzo, nakon pola sata nisu uspjeli dobro. Najmanje 45 minuta stajanja, a poželjno bi bilo i duže, znači sat, sat i po. Recimo, napravite sve ovo i odite si napravite nešto drugo, odite nekakav brzinski shopping, vratite se i tek onda ih stavite na pečenje i onda će savršeno uspjeti. To je to. Nakon uzdizanja premazat ćemo ih umućenim jajetom i staviti u pečnicu. Nakon sat vremena stajanja, pogledajte kako su se kroasani digli. Upravo to smo čekali. Znači, potrebno ih je pustiti na miru da se oni polako dignu. Zaboravila sam već prije reći da će vam se kroasani to bolje uzdići ako ih ostavite na što toplije mjesto. Tako da evo, vodite računa o tome da vam prostorija u kojoj ih radite i u kojoj ih ostavite da se dižu ne bude hladna. Sada ćemo ih još samo lijepo premazati sa jednim cijelim umućenim jajetom prije pečenja. I posipati ih sa poprženim sezamom. Svakako preporučujem da ovaj sezam s kojim ih posipavate prethodno popržite jer je puno, puno ljepši i onako intenzivniji okus. I evo ga, naši kroasani su spremni za pečenje. Pečnica neka bude zagrijana na 180 stupnjeva i oni se sada peku 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da su kroasani gotovi kada dobiju baš onako jednu finu, finu smeškastu boju, a i još će jako narasti. Nakon toga, cijelo kuhinju će vam se proširiti prekrasan miris, vjerujte. I evo ga, naši kroasani sa kikirikijom su gotovi. Fantastično su se ispekli i jako dobro mirišu. A koliko su fini, morat ćemo sačekati malo da se prohlade, jer užasno su sada vreli i užasno je vrelo ono punjenje u njima, sjetite se čoko namaz. Ali pogledajte samo tu finu strukturu, znači savršeno se listaju. Ovako na dodir možete osjetiti koliko su pahuljasti i lagani. Ljudi dragi, ako ste uspjeli napraviti ove kroasane po ovom receptu, a sigurna sam da jeste, svaka vam čast, napravili ste nešto fantastično, ja vjerujem da će vam biti i fino. Naravno, svima vama koji ste to uspjeli, želim dobar tek. I što još da vam kažem, budite uz reci peci neki sljedeći put, jer opet ćemo kuhati nešto zanimljivo i jako fino. Bog društvo, vidimo se!